od nas ne želi biti voljen? Mislim da ga nema. Tko to od nas ne želi biti prihvaćen onakav kakav jest, sa svojim kvalitetama, sposobnostima i mogućnostima? Tko to od nas ne želi biti poštovan kao original, kao neponovljiva jedinka? Mislim da ga nema među nama. Tko to ne želi biti uvažavan, cijenjen, voljen, prihvaćen, vrednovan? Ali među ljudima to ne doživljavamo uvijek. Osjećamo se ponekad neprihvaćeno, ponekad nevoljeno, ponekad nedovoljno cijenjeno, ponekad čak i poniženo. Mi danas želimo posvjedočiti Boga, Boga koji voli tebe takvog kakav jesi, takvu kakva jesi, koji te cijeni kao neponovljivu jedinku, koji te ne voli radi onoga što si nekad bio ili nekad bila, nego radi onoga što možeš biti. On pozna dubine tvoga srca. On te pozna bolje nego što poznaš sebe. Voli te zato jer si djelo njegove ljubavi i zato te ne da nikome. Zato te skupo platio, žrtvom svoga vlastitoga sina, i ne žali radi toga. Radostan da ti može pružiti svoju ljubav. Ne moraš tu ljubav ničim osvajati. Ne moraš potkupljivati Boga da bi ti dao svoju ljubav. Ne moraš ga zavoditi nekakvim svojim lijepim riječima i šminkom. Ta ti je ljubav već ponuđena. Što onda trebaš? Trebaš ju prihvatiti. Trebaš mu srce dati. Tu ruku koju ti je pružio prihvatiti. I on te može neslučajno usrećiti, što ne može nitko ovdje na svijetu. Želimo da ta ljubav nađe mjesta u srcima naših sugrađana, u srcima svih vas, dragi prijatelji koji ste večeras ovdje. Želimo da ta ljubav usreći svakog čovjeka, jer ona to jedina može. Sve druge sreće su samo srećice. Jedino je njegova ljubav prava i trajna sreća. Neka blagoslovi Bog sve nas ovdje večeras. Neka blagoslovi naš grad. Neka nam svima dade srce poput njegovog, da ga i mi znamo otvoriti drugima. Da znamo i mi biti pružena ruka, kao što je Bog pružena ruka nama.
živ